Hvala. Sada nam dolaze Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Naši korijeni iz Bobanovog. Društvo je utemeljeno u lipnju 2008. godine sa ciljem integriranja u društvena i kulturna zbivanja te očuvanje hrvatske kulturne baštine središnje Bosne, koji su naselili ova područja Hercegovine. Društvo broji oko 60 aktivnih članova i do sada je sudjelovalo na mnogim svečanim prigodama, smotrama i karnevalima u Bosni i Hercegovini, dok se ove godine također priprema izaći van tih granica. Unutar društva trenutno djeluje folklorna sekcija koju sačinjavaju muška pjevačka skupina, muška i ženska plesna skupina i karnevalska grupa. Ovom prigodom društvo će se predstaviti sa pjesmom i jednim kolom. Pozdravimo ih. Molimo da se pripremi Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Rotimlja. Povijesti grade, zašli kod te ponovo izdade, kao nekad u vremena stara, opet isti dužman to vohara. Kao nekad u vremena stara, opet isti dužman to vohara. Neki novi današnji opet te izaše, pa dušmani narod protjeraše. Žele da te nikad više nema prestolnicu hrvatskih kraljeva. Žele da te nikad više nema prestolnicu hrvatskih kraljeva. Kad presuditi, sada kome stjene im baciti. Narod će im kad presuditi, sada kome stjene im baciti. Neki novi današnji opet te izdaše, a dušmani narod protjeraše. Žele da te nikad više nema prestolnicu hrvatskih kraljeva. Žele da te nikad više nema prestolnicu hrvatskih kraljeva. Sada tvrđava na stijeni, gdje odoše katolici njeni. Neki novi današnji opet te izdaše, a dušmani narod protjeraše. Žele da te nikad više